Divan dan našoj Ani rođendan. Živjela, sretna nam bila. Živjela i sretna nam bila. Nemamo svjećica. Ne. Kad ona ustane za 2 sata, onda ćemo mi djecu igrati i oni će svi zajedno. Da možeš vidjeti. No piše Jeste, Ciganova djevojčica, hajde da ih date paket. Dajte mi samo jedan mali paket. Jeste vi mama? Jesam. Noć reći hvala svima. Hvala svima. Reći ona kad proba. A reče mama hvala vam svima. Donije tort što ste joj posvetili.